Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Kao što smo to i najavili, večeras je u Bujici tema Rijeka, europska prestolnica kulture. Progresivno, kulturno, briselski, obuljenski, plenkovićevski. O tome ćemo večeras u Bujici razgovarati sa gospodinom Hrvojem Burićem, gradskim i županijskim vijećnikom iz Rijeke i predsjednikom nezavisne liste Bura. Gospodine Buriću, dobra vam večer i hvala vam što ste unatoč snijegu u Gorskom Kotaru došli u Zagreb u našu emisiju. Hvala vama lijepo i srdačan pozdrav vašim gledaocima. S nama je i dr. Igor Peternel, ugledni profesor, komentator, kolumnist portala Dnevno.hr koji upravo na ovu temu o kojoj danas razgovaramo, mislim sutra objavljuje kolumnu na portalu Dnevno. Gospodine profesore, dobro večer i vama. Dobro večer. Idemo odmah na naš uvodni prilog. Svi ste se imali prilike uvjeriti u višesatno orgijanje nečega što sam ja nazvao jugobalkanskom prijestolnicom nekulture. Početkom veljače Rijeka je dobila priliku da se Europi predstavi kao prijestolnica kulture, no sve se očekivano pretvorilo u promociju propale države i ideologije crvene vlasti koja se u tom gradu nije mijenjala od 1945. godine. Rijeka je prvi hrvatski grad koji ima titulu Europske prijestolnice kulture, a to je sigurno razlog za proslaviti. Pod krinkom takozvane umjetničke slobode izvedena je jedna od najpoznatijih hrvatskih budnica U boju boj, no takozvani riječki alternativci preradili su je na vulgaran način, izmijenili su njezine ključne riječi i nakaradno se narugali cijeloj naciji. Zamir Zamir will be performed by the principal soloists of Rijeka Opera. Riječkom cirkusu, kojeg su u najvećem dijelu platili hrvatski porezni obveznici i svečane lože, oduševljeno je pljeskala Plenkovićeva ministrica kulture Nina Obuljen. Zadovoljstvo mi je pozdraviti vas u ime predsjednice Republike Hrvatske, gospođa Kolinde Grabar-Kitarović, i predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospodina Andreja Plenkovića. Perverznu predstavu u riječkom HNK vodio je transvestit izvjesni Edi Čelić, a muškarca u haljini i svečane lože gledali su čak i predstavnici katoličke crkve. Edi Čelić. Velika demokršćanka i briljantna profesorica engleskog jezika, dobrostojeća potpredsjednica Europske komisije Dubravka Šuica, oduševljeno je pljeskala Vojku Obersnelu. Gospodine gradonačelniče, u ime Europske komisije čast mi je uručiti plaketu i diplomu kao priznanje za veliki rad koji ste uložili vi zajedno sa timom Rijeka 2020. i cijela vaša gradska uprava u pripremi ove uzbudljive godine. Pljeskanje Šuice crvenom gradonačelniku Rijeke mnoge je podsjetilo na veliki SDP-ov pljesak zastupnicima HDZ-a, koji su prije dvije godine u Hrvatskom državnom saboru izglasovali ratifikaciju Istanbulske konvencije. Utvrđujem da je sa 110 glasova za, 2 suzdržana i 30 glasova protiv donesen zakon o potvrđivanju Konvencije Vijeća Europe o sprječavanju i borbi protiv nasilja nad ženama i nasilja u obitelji. Prelazimo sada
Prelazimo sada... Zbog neviđenog cirkusa, Ninu Obuljen je u Hrvatskom državnom saboru oštro prozvao jedino bivši ministar kulture dr. Zlatko Hasanbegović. Ovih dana čitamo o pripremama riječkoga multimedijalnog umjetnika Nemanje Cvijanovića da u sklopu projekta EPK u svibnju izvede takozvanu umjetničku intervenciju postavljanja, citiram, skulpture objekta od armiranog betona u obliku petokrake pod nazivom Spomenik Crvenoj Rijeci, samoobrambeni spomenik, što god to značilo. Multimedijalni umjetnik Nemanja Cvijanović naravno nema namjeru postaviti ovu ljupku instalaciju na dom gospodina Obersnela, već na znameniti riječki neboder, inače arhitektonsko dijelo tršćanskog arhitekta Umberta Nordija, reprezentativni primjer onoga što se naziva arhitektonskim modernizmom, svojstvenom epohi fašizma. Crvena zvijezda petokraka na riječkom neboderu notornog Nemanje Cvijanovića, čitanje manifesta komunističkog građanstva i jugo-joga samo su neke od poruka kojem se Rijeka odlučila predstaviti tobože velikoj i kulturnoj Europi. Iza riječkih antifa poruka i nastranog nekulturnog zapadno-balkanskog programa skriva se i više nego jasna poruka. Rijeka je konstanta dok se države koje njome upravljaju mijenjaju. Obersnelu i ekipi ipak je najljepše bilo u Jugoslaviji, kulturnoj zemlji kojem je vladao takozvani socijalizam s ljudskim licem. Gledajući ove zadnje scene i ruganje hrvatskoj himni, došlo mi je, palo mi je na pamet, možda da sam trebao i doktora Hermana Vukušića pozvati ovdje u studio, ali premali nam je studio, pa ćemo zato početi s našim gostom iz Rijeke. Ja sam već i objasnio kod najave emisije, ovo nije Bujica protiv Rijeke, ovo nije emisija protiv poštenih, čestitih ljudi, Hrvata, branitelja, i vi ste bili hrvatski branitelj iz Hrvatskog primorja, nego je ovo naprosto emisija koja želi pokazati naciji da postoje i drugčiji Riječani, normalni, pristojni i kulturni. Gospodine Buriću, kako ste vi kao Riječanin, prije svega kao gradski i županijski vijećnik, doživjeli ovo što oni nazivaju otvorenjem Europske prijestolnice kulture? Pa, htio bih gledatelji upoznati s jednom činjenicom o kakvoj se političkoj paradigmi radi, pa je onda ovo nastavak svega. Gradonačelnik Rijeke, kada se potpisao ugovor o obnovi broda Galeb, rekao je da je izuzetno sretan što se potpisuje 29.11. Dakle, to je bivši dan Republike, bivše države, i njemu je to izazvalo jednu veliku emociju vraćanja u ta vremena kad se slavio taj praznik 29.11. Drugu činjenicu koju je isto također iznio, da je sretan što će se brod Galeb obnavljati u bivšem brodogradilištu Titovom, Titovo brodogradilište. Danas je to brodogradilište Kraljevice ili Dalmont. Dakle, on je ushićen bio poveznicama tih datuma koje su nas vezale na prošlu državu. Nastavno na takvu jednu političku platformu koja je očito jugoslavenska, projugoslavenska i sa elementima komunizma, ali da tu budem točan, kad je pobjedio na izborima lokalnim 2017. onda se pjevala, to svi mediji znaju, popratili su, Bandiera Rosa, Rafiufera, Eviva Comunismo e la Liberta. Dakle, jugoslavensko-komunistička vlast je danas u Rijeci i oni su ovaj događaj Europske prijestolnice kulture pretvorili u
emancipaciju Jugoslavije, komunizma i sada na jedan provokativan način žele izazvati reakciju, jer tu nema umjetnosti, da se razumijemo. Znači, njima je ta reakcija bitna da se priča o tome, da se priča kako je to bilo posebno, ali o samoj umjetnosti kao umjetnosti malo toga se može naći. Ono što bih također htio posebno naglasiti, nije u prilogu prikazano, ali nažalost dogodio se jedan smrtni slučaj u gradu Rijeci, baš u 100 metara od ove pozornice koju ste vi prikazali. Na dan otvorenja Europske prijestolnice kulture bila i mrtvih. Došlo je do jednog fizičkog incidenta, nazvalo sa smrtnom posljedicom. Evo, izražavam duboku sućut obitelji koje se to dogodilo. Nažalost, evo i to se dogodilo ta večer, ali mediji i u Rijeci, a vidim i u Hrvatskoj, nastaju to prikriti. Niko se naravno ne veseli nesreći, ali 100 metara od pozornice govori i da osiguranje na toj otvorenju nije bilo odlično onome što su oni htjeli prikazati. Ja sam iz novinarskih krugova doznao da je riječ o Riječaninu Elisu Brkljači. On je preminuo, nažalost. Da, evo, sućut, žalimo zbog toga, ali evo, to se dogodi. A šta, to je bio neki incident? Došlo do jednog fizičkog obračuna, nazvu sa smrtnom posljedicom, 100 metara od ove bine, dakle, točnije u Adamićevoj ulici. Evo, to je ovaj događaj na jedan način nanijelo i taj jedan crni, ali crni epilog. Zašto se o tome ne piše? Naime, to je tužno, žalosno i mi isto iskazujemo sućut obitelji i ne znamo o kome se radi, ali zamislite sad da je pobjeda Oluje, da je neki koncert, da nažalost, ne daj Bože da dođe do jednako tako nekog fizičkog obračuna 100 metara od bine do smrtne posljedice, to bi vjerojatno bila glavna vijest u svim medijima. Da, to se dogodilo u 1.30 ujutro. Događaj 100 metara od bine, nažalost sa takvom posljedicom kako je, ali mediji ne pišu o tome. Htio bih se još samo i vratiti na jednu sitnicu. Ono što kao Riječanin čujem komentare, neko kaže to je bio jedan sotonistički ritual do nekih oduševljenih. Ima i umjetnika u Rijeci koji nisu uopće bili pozvani da sudjeluju uopće u tome. Primjerice, evo, jedan poznati riječki pjevač Urban se javio da ga niko nije kontaktirao. Ne želim ulaziti u razloge zašto ga nije zvalo. Ali bit će priliku emisiji govoriti o samoj produkciji događaja i koliko je koštala. E pa čekajte, ne. Prvo ćemo krenuti od ovog, nažalost, incidenta. Kad ste spominjali osiguranje, meni javljaju hrvatski branitelji iz Rijeke da je zaštitarska služba angažirana iz države Srbije, a da je produkciju za sve, a to opet plaćaju sve hrvatski porezni obveznici najvećim dijelom, produkcija Bina, ovo ono, iz Novog Sada. Je li to točno? Točno je to. Točno. Točno je to. Dakle, Exit iz Novog Sada, to su inače prijatelji, vrlo dobri pročelnika za kulturu Ivana Šarara, kojih je on, eto, igrom slučaja pronašao baš u Novom Sadu, a te ljude pozva. Biće da su bili najpovoljniji. Oni su već imali isto jednu epizodu u Rijeci kad se radila Republika, jedan, nazovemo ga, umjetnički događaj, gdje je grad Rijeka, ono što se zna, izgubio 500.000 kuna, ali nek to bude tema jedne druge emisije. Ali što se tiče osiguranja, postoji Molo Longo u gradu Rijeci, mene je zvao jedan prijatelj, šokiran da mu ne daju ići na radno mjesto, negdje gdje je trebao nešto baviti. Bio je zaustavljen sa dva crna BMW-a, sedmice, beogradskih registracija na kojima je pisalo Rijeka 2020. Oni su ga srpskim naglaskom udaljili sa Mola Longa, su oni štitili pozornicu i displej. Kaže, Hrvoje, šta se ovo događa u Rijeci? Da ja ne mogu proći do mjesta. Čekajte, u Hrvatskoj nema zaštitarskih tvrtki. Ne postoji Sokol Marić, Klem Security, Bili Čerić, da ih sad ne nabrajam ostale. Znači, oni ne postoje i oni ne mogu raditi osiguranje, nego moramo uvoziti zaštitare iz Srbije. Možda su to i neki od onih koje je trebala
i policija ispitati, državno odvjetništvo, možda su sudjelovali u nekim operacijama, recite. Ili europskih, jer mi smo sad Europska unija. Pardon. Znači, ili mi smo angažirali zaštitare izvan Europske unije za otvaranje europske prijestolnice kulture. A ajmo odmah reći zašto. Zašto? Ajmo reći zašto. Dakle, cijena otvaranja tog dana je iznosila 8,3 milijuna kuna za jedan dan. Pa reći ću vam da su to ukupne troškovi grada Rijeke za javni sport u gradu Rijeci. Dakle, oni su jedan dan potrošili 8 milijuna 300, ali zašto su njima upravo interesantne prekogranične tvrtke? Zato što postoji osnov sumnje da se tako najlakše može izvući novac. Zato i Bina, jel da? Da, znači Bina je sve konstrukcije što su se nalazile, kompletna produkcija su bile tvrtke iz Novog Sada i iz Niša. Dragi gledatelji, dakle, evo, zato vam postoji Bujica, znate, pitaju mnogi, znam ja da me mnogi mrze, neki me i vole, ali gdje vi možete čuti da je tamo bio incident, da je bio jedan mrtav čovjek, nažalost, da su zaštitari iz Srbije, da su BMW i sedmice, ponovit ćemo, maltretirali Hrvate beogradskih tablica na kojima pisalo Rijeka 2020, da je kompletna produkcija angažirana iz Novog Sada. Zašto to mediji ne objavljuju? Gospodine Peternel, dajte vi recite. Pa znamo to svi zašto ne objavljaju. Ima stvari koje u određenim medijima koji sebe nazivaju mainstream se objavljuju. Ima stvari koje se ne objavljuju i nikad se neće objaviti. Ili ako će se objaviti, objavit će se tako da to neće biti previše primjetno i neće izazvati onaj domino efekt da izazove pritisak na određenu vlast zbog nekog skandala. Dakle, to je jasno i to se uvijek tako događa. Sva sreća, evo kažem, vi otvarate tu neke teme koje se drugdje ne pojavljuju. Pa neke od tih tema ste uspjeli i vi, s obzirom da su bile toliko jake, kao što je bilo onaj slučaj sa zlostavljanjem obiteljskim nasiljem u obitelji Lalovac, uspjeli ste ih progurati u mainstream u smislu tih drugih medija koji to ne bi objavili da niste vi objavili. Ono što sam vas htio pitati, vratit ćemo se i na gospodina Burića. Gospodin Burić ovdje je pozvan kao oporba u Rijeci, autentična hrvatska oporba, govoriti o Rijeci, o troškovima, nastavit ćemo o tome, ljude isto to zanima koliko to košta. Ali ono što ću pitati gospodina Peternela, ali to nisu organizirali samo grad i županija. Tamo smo vidjeli potpredsjednicu Europske komisije, povjerenicu za demografiju i demokraciju Dubravku Šuicu. To je vaš briljantnu prilog. Profesoricu engleskog. Tamo smo vidjeli Ninu Obuljen koja je govorila u ime gospodina Plenkovića. I tamo smo vidjeli čak i predstavnike vjerskih zajednica i katoličke crkve kako moraju gledati nešto što se zove transvestit. Nemam ja ništa protiv, ali mislim, pa je li to ruganje? Ma gledajte, mi smo tamo vidjeli zapravo nešto što je dobro da smo vidjeli, jer puno sad pred parlamentarne izbore otvara. Jako je jako dobro da se to sve događa. Bolje sad nego poslije izbora. Ja? Vidjeli smo da gospođa Šuica razdragano dijeli nagradu gospodinu Obersnelu, oni se slikaju, oni su se izljubili, vjerojatno poslije otišli na neki domjenak. Sve to skupa divno i krasno. Ovo što ste vi rekli, gledajte, 2020. godine transvestit vodi program, mislim. To su ozbiljne zemlje, su taj nekakav iskorak imale prije 20-25 godina. Danas to nuditi kao europsku prijestolnicu kulture, kao nešto subverzivno, moderno, progresivno, je u najmanju ruku smiješno i svakog pravog Riječana treba vrijeđati jer asocira na malograđanštinu. Osim toga, Riječani imali su onog Salomea. Ja sam čuo da je taj Salome uvrijeđen što su uzeli Edija Čelića. To su stvari od prije 20 godina. A da je navrasti u državi, recimo, SDP i da utjecaj ima Emil Tedeski, ja sam siguran da bi Božo Vrećo došao u haljinu. Ja sam očekivao provokaciju, ali sam razočaran koliko je provokacija loša, neinventivna i u principu
porazna po onoga koje je htio provocirati. Gledajte, imate situaciju da ste, i u prilogu ste naveli ovu ariju iz Nikola Šubić-Zrinski. U boju boje. Za mir. Pa gledajte, od 45. do 2020. tamo komunisti vladaju. Praktički komunisti i posttotalitarci, a koji se, i sami ste vidjeli, ne odriču tog komunizma i ponosni su na njega, imaju Titove trgove, obnavljaju brodove i veličaju to svakodnevno. Prema tome, oni vladaju, znači, sad već od 45. to je 75 godina. To je vjerojatno svjetski rekord. 75 godina građani Rijeke, od 45. do 90. nisu mogli birati, ali od 90. do 2020. su itekako mogli birati, a nisu htjeli izabrati ništa drugo osim nastavka tog crvenog vladanja. Prema tome, imamo to što imamo, a o ponašanju ministrice kulture i što je ona mogla i nije mogla i kako se tu trebao ponašati premijer Plenković, možemo vjerojatno i nešto kasnije prokomentirati. Da, htio bih nešto dodati. Jako je važno da gledatelji to znaju, a posebice Riječanke i Riječani. Gledajte, postoji jedna snažna materijalna komponenta gdje oni doslovno ne štede novac za Europsku prijestolnicu kulture. Razbacuju se milionima doslovno kao pijani milijarderi. Koliko to košta? U Rijeci nemate vrtića. 400 djece svake godine ostane neupisane u vrtiće. Ako ćemo govoriti samo o djeci, o demografiji nisu uložili niti kune, ali jedan detaljčić koliko oni troše novac ne štedimice. Osim što Galeb košta koliko košta. Koliko košta? Pa ja mislim da 60 milijuna kuna. Oni su iz proračuna, znači dodatna sredstva, nekih 1.300.000 ove godine pa još iduće godine, će potrošiti na tri fotelje koje su bile restaurirane u brodu Galeb i stol u brodu Galebu. Dakle, oni će sad restaurirati tri fotelje i stol i na to potroši 3 milijuna kuna. Čekajte, kako nemate me zakljavati? 3 milijuna kuna. 3 milijuna kuna za tri fotelje. Kakve su to fotelje? Pa to morate pitati. I još jedan dokumentarni film. Da, nisu li one naručene iz Novog Sada? Da, još sam zaboravio dodati da će napraviti dokumentarni film o posadi broda Galeb. Malo bih još volio kasnije da se dotaknemo što se stvari događa sa riječkom kulturom. To ćemo se dotaknuti, ali dajte sad kad sam čuo te tri fotelje, 3 milijuna kuna, gospodin Peternel, čujem da Nino Raspudić radi promociju da knjige Kratki espresso upravo u Rijeci, kad je to u ponedjeljak. U ponedjeljak, i da je tražio da to bude na Galebu. Pa možda te tri fotelje su za vas, Ninu Raspudića i gospođu Željku Markić. Svakome po milijon kuna za fotelju na Galebu da bi imali promociju. Da, gospodin Raspudić. Je li moguće to? Nino Raspudić i njegov kum i producent, pomozite mi, bivši predsjednik Hrvatske liječničke komore, je zatražili su Goluža Trpimir, zatražili su od gospodina gradonačelnika da ustupi za tu potrebe te promocije brod. Međutim, odgovor još do danas nisu dobili. Vjerojatno će ga... A možda čekaju da dođu te fotelje od 3 milijuna kuna pa da si možete udobno sjediti. A čujte, bilo bi dobro da probamo. Da ih isprobamo prije. Sad se mi šalimo, ali dajte još, kad se već šalimo, sad ću reći nešto ozbiljno. Čuo sam da će u skladu s duhom europske kulture i s duhom nastupa Edija Čelića na zatvaranje Europske prijestolnice kulture gospodin Obersnel doći odjeven u balerinu, a gospodin Plenković i njo oni će dobiti haljetke. Je li moguće da dođu haljinama na zatvaranje? To je ipak kulturno. To smo, mislim... Ne znam, bilo bi u skladu sa ovim protokolom na koji su nas navikli. Ja ne znam, da li će uopće gospodin Plenković i doći nakon ovog svega, iako po meni bi trebao doći. Trebao je doći na otvorenje. Jer gledajte, kako god to bilo, ovo nije lokalni događaj. Europska prijestolnica kulture je i nacionalna stvar. Ministarstvo kulture je bilo itekako sufinanciralo javnim novcem ovo sve što se tamo događalo i oni ne mogu pobjeći od odgovornosti da jedan dobar dio javnosti se smatra
provociranim, skandalizira se nad tim i u dobroj mjeri možda i povrijeđenim. Na tome, ovo što se tamo događalo, svakako je i odgovornost Plenkovića, jer državna kasa nije bankomat. Naravno da ministrica kulture nije cenzor i ona se ne smije vaditi na to da je ona cenzor, ali ona itekako ima pravo i obavezu kontrolirati kako se troši javni novac i je li to sve skupa, s obzirom da je Rijeka još uvijek hrvatski grad, a ona je još uvijek ministrica kulture i ima pravo i obavezu kontrolirati u koje svrhe i za koju razinu, s obzirom da se predstavljamo vani, se troši novac poreznih obveznika. Razgovarao sam sa kolegom Romanom Bolkovićem i on je zapravo iznio jednu vrlo zanimljivu primjedbu. Kaže, Rijeka je konstanta u ovome kako sad to predstavljaju. To je usporedio zapravo sa statutom Istarske županije. U tom statutu ispada Istra je konstanta, ona je ovdje, a države koje vladaju Istrom su prolazne. Poruka ovog što se sad događa u Rijeci je otprilike Rijeka uvijek tu, a nebitno je je li sad to Mađarska, je li to Austro-Ugarska, je li to, ne znam, Hrvatska, Jugoslavija, Italija. Hrvatska je isto prolazna za ovu vlast u Rijeci. Oni bi najradije da je opet Jugoslavija, ali Rijeka je tu, a svi ostali su prolazni. Izgleda je to... Ne bi ja rekao, možda gospodin to bolje zna, ali ja mislim da se struktura stanovništva mijenja i danas je struktura i samo raspoloženje poprilično različito nego što je to bilo prije 50 godina. A svakako vidimo i po izborima i po toleranciji izabranih da je dosta jugofilno. Dajte da vidimo zastavu, pa odmah može i gospodin Burić komentirati i dati odgovor na ova pitanja. U središtu Rijeke, svi ste već vidjeli na društvenim mrežama, zastava pod kojom je razoren Vukovar, pod kojom je napravljen genocid u tom gradu. Što vi kažete na ovu sramotu, gospodine Buriću? Pogledajte, znači ja sam vidio odgovor Obersnela i drugih temeljem toga i izabranog predsjednika na izborima gospodina Milanovića, da tvrde da je to jedan povijesno vrijeme gdje su pokazivane zastave kroz Rijeku koje su prolazile. I da je to eto u tom umjetničkom obliku. To je upravo ono što sam sad ja govorio. Da je to umjetno, ali... Krasno. Ajmo biti točni i precizni, ako ćemo govoriti. Ovdje su bile pjesme u boju boj koje su promijenili riječi. Hrvatskoj himni su promijenili riječi, ali u Bela Čao nisu promijenili riječi. Uh-huh. Sad, to već nešto znači. Druga stvar, ako već... Bela Čao je izvedena moderno, otmjeno ovo, a hrvatska himna je izvedena kao da povraća. Da, ali ako ćemo istinu govoriti, povijesne činjenice, da oni u tom povijesnom hodu vremena nisu prikazali Sušak koji je bio u vremenu Drugog svjetskog rata je bila država NDH. Dakle, oni tu zastavu nisu pokazali, tu su opet preskočili neko vrijeme i tako dalje. Znači, oni komuniciraju povijesti i ono kako njima paše njihovim političkim ciljevima i namjerama. I onda je netko odgovorio, dajte usput, evo, dok komentirate, nisu odgovorili samo Milanović i Obersnel, odgovorio je još netko normalan, pametan, pristojan. Da vidimo taj telop, da vidimo kako je završila ta nakarada od jugoslavenske zastave. Krasno je, ovo desno mi se baš sviđa, još smo stavili namjerno da je desno ovako. E, tak se to radi, ljudi moji, i tak radite slobodno. Što vi kažete, gospodine Buriću? Pa gledajte, ja inače ne podržavam ovaj da se događaju ove stvari, ali onaj ko provocira, ima akcija... Ovo je umjetnost. Ja sam vam to, možda neko krivo shvatio, dragi gledatelji. Ja sam to doživio kao hrvatski modernizam. Evo, tako sam to doživio. Pa svaka akcija ima jednu svoju reakciju. Ali ja to moram reći stvarno gledateljima šta se događa u Rijeci. Koplja su se lomila oko Galeba mjesec dana, rasprave su trajale satima. Gledajte, jedan riječki izumitelj, Ivan Lupis,
koji je bio austrijski oficir, rođen je u Rijeci. On je 1866. Izmislio torpedo sa gospodinom Whiteheadom. Bez obzira što smo mi na gradskom vijeću govorili da zašto se ne ulaže u obnovu lansirne stanice torpedo, što je simbol grada, znate što su obrsnili i pročelnici za kulturu napravili? Oni su lansirnu stanicu torpedo, što izuzetno zamjeram i ministrici kulture Obuljen, jednostavno skinuli iz strategije kulturnih dobara grada Rijeke. Vi ako uzmete to i sljedećih 5 godina održavanje kulturnih objekata u gradu Rijeci od povijesnog značaja, nećete nigdje naći lansirnu stanicu torpedo. Znači, riječka industrijska baština, ako govorimo po čemu je poznata Rijeka, sasvim sigurno pripada torpedo. Oni su to doslovno izbrisali kao jedan spomenik jednog vremena. Zašto? Pa zato što ne vole Rijeku, zato što ne vole Riječane i oni kroz svoju političku ovu paradigmu koju imaju, oni se vesele Jugoslaviji, oni se vesele komunizmu i to su njihove političke poruke. Sada ih obličuju putem EPK, a drugi problem je što se jako puno novaca, netransparentno od tvrtke EPK 2020, troši kroz Novi List, kroz različite portale, gdje oni već sada grade jednu financijsku konstrukciju da ne može nikakva opozicija uopće ničim izaći, nešto reći ili se neće... Da, vi ste morali doći u Zagreb da bi mogli slobodno govoriti. Da, ja sam i danas nešto... To je sve toliko da se to uopće ne isplati komentirati. To je sve toliko deplasirano, to je sve toliko loše. Dakle, vi imate kao progresivnu vrijednost muškarca obučenog u ženu koji vodi program. Vani imate jugoslavensku zastavu, tamo imate petokraku zvijezdu. O čemu mi pričamo? Ako se pozivaju na ljudska prava, pa koje homoseksualce drža u kaznenom dijelu? Jugoslavija. Upravo ovi s ovim zastavama. Upravo ovi s ovim zastavama su homoseksualce još 89. držali... Molim? Hapsili. Su hapsili. To je bilo kazneno dijelo. I oni danas to veličaju kao progresivnu vrijednost, za tim žale, ti isti koji vode taj program žale za oni tim. Oni zapravo provociraju zapravo konzervativce. To je zapravo sve skupa jedan veliki kompot nekvalitete i u principu vrlo slabe obrazovanosti. Govorimo o tome da neki nisu reagirali. Reagirao je evo kolega Denis Latin s Hrvatske televizije. On je 91. bio ratni izvjestitelj, prošao je mnoga bojišta, ostaje nam je po tome u vrlo dobrom sjećanju i njega je isto pogodila ta jugoslavenska zastava. Sada ćemo vidjeti što je on napisao na svom Facebook profilu. Korištenje jugoslavenske zastave neprimjereno je i umjetničke svrhe. Po tom su se zastavom ubijali nevini u Vukovaru. Denis Lati na Facebooku. Mi smo ovu objavu uzeli sa portala Dnevno.hr koji je to i objavio. Nismo to pronašli na Facebooku Denisa Latina, iako on nije demantirao tu objavu. Dobio je cijeli niz uvreda i kada smo danas gledali taj njegov Facebook, taj post izbrisao je dosta tih ili je nevidljivo. Cijeli. Ja ne znam zašto, ne znam što se dogodilo, ne bi sad htio to komentirati, ali interesantno, evo, Petenel, što vi kažete? Pa Denis Latin vrlo često ima drugačije stavove od mainstreama koji od njega to nešto očekuju. Dakle, on po tom pitanju ima stavove koji su, ajmo reći, meni razumljivi. Sudjelovao je u tim vremenima, vidio je puno stvari. Sigurno ga je to i obilježilo kao čovjeka i naravno da ga takve stvari onda smetaju jer razumije kuda idu. A koliko vidim po njegovim zadnjim postovima, možda to nije ni bitno, jako loše misli o SDP-u i o hrvatskoj ljevici danas kao jednako kao i ja. Mogu reći da, ja sam sebe pitao, ja živim tamo, prolazim svaki dan sad osvanući ta petokraka na Riječkom neboderu uz blagoslov ministrice kulture. Ali ja ću stvarno pitati ministricu kulture. Šta ako se netko sjeti cijelim gradom kao umjetničku provokaciju, kako god to bilo, slobodu, slobodu
postavi zvučnike po cijelom gradu, na Korzu i ne znam šire, i puštat, ne znam, pjesme o Titu, o svemu, i da to mi cijeli dan slušamo. Da li je to normalno? Znači, imat ćemo sliku i ton. Tijekom gdje je neka razlika, gdje nastaje razlika silovanja nekog normalnog građana koji je došao u grad, ne znam, obaviti nešto. Imaćete jugu jogu, to je onak vježba, da. Nalik, vidjeli smo u uvodnom prilogu vježbama u Sjevernoj Koreji, i imaćete internacionalu, pjesme o Titu, to će se puštati. Ali pazite, sve ovo što mi danas imamo i što je sramotno da na to trošimo vrijeme, je posljedica toga što smo se obračunali, to jest dozvoljili smo da se obračunaju sa idejom, a to je tu ideju nosio Karamarko prije 4 godine, što god mi misli o tome, implementacije europske politike i europarlamenta u jednakom vrednovanju totalitarnih sistema. Da smo mi to proveli, da smo proveli zakon o jednakom vrednovanju totalitarnih sistema, mi sve ovo danas ne bi imali. Mi bi imali jednu vrst neprovedene lustracije, ali bar na simboličkoj razini, u kojoj bi Tito, petokraka, jugoslavenska trobojnica i sve ono što asocira na sistem bez prava na izbor, bez prava na alternativu, bez prava na pravično suđenje, bez prava na slobodu govora, bilo van zakona. Šta ste ono rekli da je Obersnel pjevao kad je dobio izbore? On je pjevao Bandjeru Rosa. Bandjera Rosa. E sad pazite ovo, Peternel, pitanje za vas. Imali smo slučaj u Sloveniji gdje je Alenka Bratušek pjevala Bandjeru Rosu na jednoj od njihovih priredbi. To je došlo do Europske komisije i ona je zbog toga morala podnijeti ostavku. Naravno, i nestala znači, iz političkog života. U Sloveniji, gdje također imaju sličnih problema sa nelustriranjem kao u Hrvatskoj, je ona morala otići, a ovdje u Rijeci mi promoviramo našu državu i naš grad, hrvatski grad Rijeku, kao europsku predstavnicu. S jednom velikom razlikom. Upravo sa ovime. Ali sa jednom velikom razlikom. Slovenski, ako se vratimo u 90. godinu, slovenski komunisti su bili zapravo pokretači slovenske neovisnosti. Kučan, Drnovšek, to su ljudi koji su bili na zadnjem centralnom komitetu Saveza komunista. Dakle, slovenski komunisti su bili izuzetno nacionalni i proveli su tranziciju u neovisnu državu. Kod nas to nije bio slučaj. Kod nas to nije bio slučaj i kod nas to nije slučaj ni danas. Dakle, naš slijed Saveza komunista u obliku SDP-a još uvijek nije mentalno obračunao sa jugoslavenskim nasljeđem. A sad su se još pojačali sa Beljakom. Beljak će tek biti problem. Beljak danas nije problem, ali ako dođu kojim slučajem u priliku da sastavljaju vlast i ako budu morali Beljaka staviti za nekog ministra, tad će ta vlast pasti prije nek što je i krenula. To neće proći. Njega bi ipak trebalo... To sigurno neće proći. Njemu je politički cilj biti ministar. On bi mogao biti ministar trgovine autoradije. Dakle, SDP, ako su pametni, oni će se nekako probati tog Beljaka u hodu otarasiti, jer sastavljati vladu sa Beljakom kao ministrom neće uspjeti. E vidite, ja ipak mislim da je on u dogovoru s Bernardićem i da namjerno glumi ekstremnu ljevicu, kako bi zadovoljio taj dio političkog spektra koji bi mu mogla ući Radnička fronta ili netko drugi. Znate, ali pametan predsjednik SDP-a Račan imao je predsjednika HSS-a da bi dobio nacionalnu komponentu zajedno sa Budišom i da bi uzeo što šire i sastavio vladu. Ako ovaj ide 2020. na ultraljevicu i ultrakomuniste projugoslavenskog tipa, onda se bojim se jako preračunati. Ali pored, gospodine Buriću, pored Obersnela, Bernardiću ne treba Beljak. Pa ja bih se još samo, ne trebam u Beljak, da, on ima... Pored Obersnela. Da, ali Obersnel je to zajedno pjevao sa dva svoja zamjenika gradonačnika, ja mogu reći da su, ajde, urlali, neću reći da su pjevao, nego su urlali, ali... Rada oni one neke čudne torte, onim nekim čudnim oblicima, pa kad to spojite s ovim haljeticima, transvestitskim, svašta se tu može... Ja nisam siguran, ja stvarno nisam siguran, mi smo... iz normalnog grada postali grad slučaj.
I ovo je događaj koji će slijediti u sljedećoj Europskoj predstavnici kulture. Mislim da će se dogoditi različite reakcije ljudi. I gdje će reagirati, jer ove provokacije što ih oni eto, uživaju u njima, ja bih rekao mazohistički, ne mogu vječno trajati. Jednostavno, ljudsko biće ne može trpiti jedne provokacije od različitih struktura ljudi, od branitelja, od ovoga, od onih konačnici koji pune proračun da plaćaju nešto, da nemaš vidite da ne to znam, sve ide slabije. Reakcije su sve slabije i slabije, jer morate priznat one provokacije koje je davao Frljić su kudi kamo kvalitetniji od ovih. Ovo je loše. Ovo je jednostavno loše. Tom Frljiću možeš reći šta god hoćeš, ali on to radi bolje i provokativnije. Ovo je vrlo, vrlo prizemno i loše. Čisti primitivizam. Da. Idemo sad na reklame, vrlo brzo, i vraćamo se natrag da zaokružimo priču, jer mi smo zapravo, dragi gledatelji, u riječkom HNK na dijelu vidjeli veliku koaliciju. Da. Tehnopaneli namještaj. Najbolji put do modernog, funkcionalnog i lijepog ureda. Ured po mjeri i vašoj želji. Stručna usluga dostave i montaže na vašu adresu, usluga savjetovanja i projektiranja, uredski namještaj za ozbiljnu tvrtku. Opremamo čitavu Hrvatsku. Posjetite nas na adresi Heinzlova 66 u Zagrebu. Tehnopaneli namještaj, vaš stalni partner. Eto nas natrag u studiju Bujice. Tema je Rijeka, jugobalkanska prijestolnica nekulture. Govorili smo o raznim detaljima za koje ljudi ne znaju. Međutim, ono o čemu se u Hrvatskoj priča, to je velika koalicija. Sad kada vidimo Dubravku Šuicu, Ninu Obuljen, ministra turizma, još neke ministre, kada vidimo Komadinu, Obersnela, plejadu lijevih likova, kada znamo da su zapravo SDP i HDZ u velikoj koaliciji u Europskom parlamentu, oni su zapravo već u kulturnom smislu ili nekulturnom sklopili veliku koaliciju upravo u Rijeci. Eto, Peternel, recite vi, pa ćemo pitati. Nisu oni sklopili veliku koaliciju u Rijeci. Oni svoju veliku koaliciju prešutno imaju već godinama. Dakle, dolaskom Plenkovića na vlast, ako se vratimo nekoliko godina unatrag, dolaskom Plenkovića na vlast i jednostavno krađom dijela zastupnika SDP-a sa SDP-ove liste i stvaranjem parlamentarne većine od ljudi koji su donedavno bili uzdanice SDP-a kao što su Saucha, Milanka Opačić i ostali, Ronko, pa imamo tu ministra Vargu. Dakle, to je ništa drugo nego velika koalicija. Jer da ta velika koalicija prešutno nije odobrena od vrha SDP-a, oni bi se puno žešće bunili i puno žešće ukazivali na legitimitet, upitan legitimitet ove vlade koja sad postoji, a koja se temelji na krađi volje birača koji su glasali za SDP-ove, za SDP, a ti dijelovi, dio tih zastupnika je prešao na stranu HDZ-a. Dakle, mi imamo u principu prešutno veliku koaliciju koja se dogovara oko brojnih pitanja, oko bez problema oko Ustavnog suda, oko drugih nekih imenovanja, oko sastavljanja vanjskih članova saborskih odbora. Tu nikakvog problema nema, tu je sve divno i krasno, a vidimo da je tako i u Europarlamentu. A neke navodne trzavice se događaju samo na deklarativnoj razini u predizborne svrhe. Što kažu riječki HDZ-ovci, gospodine Buriću, oni pravi, autentični, s kojima ste i bili dio ekipe nekad, kada je tamo HDZ drugčije izgledao i kada ste u krajnjoj liniji imali priliku pobijediti Obersnela. Kako oni doživljavaju da tamo, ne znam je li bio čak i biskup, ali vidio sam crkvena lica, vidio sam ljude iz crkve i čak vidio sam i islamskog svećenika, ne znam sve ko je bio, ali uglavnom doveli ljude tamo
vjerske poglavare i onda im transvestita isfuraju na pozornicu. Na što na to kažu HDZ-ovci? Obični članovi. Obični članovi su, poznam ih jako puno, su nezadovoljni sa situacijom u gradu Rijeci, sa ponašanjem vlade. A oni koji su javno izloženi, recimo vijećnici, što županijski, što gradski, se ne izjašnjavaju. Ali želim reći točnu cifru. Dakle, nesporno je da vlada Republike Hrvatske treba financijski pomagati taj projekt. I za to je dodijeljeno 10 milijuna eura. Znači, jedan ogroman, veliki novac svih građana Republike Hrvatske. I to poštujemo i to je dužnost svake vlade, ja bih rekao, da pomogne jedan takav projekat kakav god da bio. Međutim, kad vlada sudjeluje u financiranju broda Galeb, kad vlada troši novac u nepjevanje hrvatske himne, u ponižavanje hrvatske države, sasvim sigurno bi trebala intervenirati. I reći, draga gospodo, u Rijeci dosta. Rekla može... Nina Obuljen, to je bila jedna knjigica. Ona je vidjela tu knjigicu, ona veli knjigica. Ja smatram da će vjerojatno se je imala HDZ opasno poskliznuti na parlamentarizaciju. Ja smatram da se HDZ opasno poskliznuti na parlamentarnim izborima u 8. izbornoj jedinici i upravo nedolazak premijera je dokaz tome da se boji, jer da je slučajno došao tamo, time bi podržao i Obersnel i ovakav način. A dobro, poslao je Šujicu, poslao je Ninu Obuljen. Da, ali on je zadržao ručnu, ali on je zadržao ručnu, a Nina Obuljen će i dalje nastaviti trošiti novac u ove jugoslavenske i komunističke. A poslao je Ninu Obuljen, nije poslao Jandroković. Ne, oni dolaze na kraju haljinama, ali znate šta mene vrijeđa u cijeloj priči kad govorite o ovim milijunima? Gledao sam negdje prilog o tome kako hrvatska djeca moraju ići na lutriju da bi dobili neke skupe lijekove. Pa bolje da su toj djeci omogućili te lijekove nego trošili novac na ovu nakaradnu perverziju. Tu se slažem i sasvim sigurno da prioriteti trošenja novaca, naročito na ovakav brutalan način, ne štedimice, jer oprostite, 8 milijuna ili milijun i više eura za otvaranje, pa to ja mislim da se ne može dozvoliti niti jedna tvrtka koja itekako dobro posluje u Hrvatskoj da potroši toliko na jednu noć za jedan, ja bih rekao, dernek. Baš sam danas na Fejsu to napisao. Sudjelovao sam u brojnim akcijama i okruglim stolovima za promociju važnosti cijepljenja dojenčadi. Sad sam imam, sam otac malog djeteta od 2 mjeseca i otišli smo na cijepljenje. Cjepivo koje sadrži, štiti od 10 vrsta patogenih bakterija je podržano od HZZO-a. A od 13, a baš te 3 su najčešće u dječjim vrtićima, nije podržano. I dobijete privatni recept od vašeg pedijatra i odete i morate 2 puta cijepiti, znači platiti cijepivo 2 puta po 500 kuna. Dakle, pričamo o važnosti cijepljenja od strane ove države, strašno im je bitno, strašno im je bitan natalitet, strašno im puna su im usta takvih priča. Čak nam Europa poslala i povjerenicu za demografiju. Imamo povjerenicu za demografiju, za ovo se troše milijuni, a za najmanju djecu kvalitetno cijepivo nije na listi HZZO-a, nego ga liječnici preporučuju roditeljima da ga kupe. Evo vidite, to je Republika Hrvatska 2020. i na to ti svi roditelji koji idu u apoteke i plaćaju trebaju razmišljati kad budu išli na glasanje. Imamo prilog pa ću vam dati riječ. Naime, mi smo, dragi gledatelji, opet povukli jednu paralelu, jer ne smiju se neke stvari zaboravljati. Prilog koji slijedi govori o velikoj ljubavi Dubravke i Vojka. Ona je uvijek bila protiv nasilja nad ženama, a njezina uvjerenja su i onako nebitna za posao koji obavlja. Pogledajte.
If you are interested, I was the chief advocate in my country for ratifying of Istanbul Convention. I risked it because I was always against violence against women. Gospodine gradonačelniče, u ime Europske komisije čast mi je uručiti plaketu i diplomu kao priznanje za veliki rad koji ste uložili vi zajedno sa timom Rijeka 2020. i cijela vaša gradska uprava u pripremi ove uzbudljive godine. I was always against violence against women. My private belief is not important and is not relevant for the job I will be doing. E vidite, ja nikad ne bi dao ruku nekome tko nasrne na ženu, a osoba koja je pred cijelom Europom rekla da je protiv nasilja nad ženama i to navela kao ključni argument za potporu Istanbulskoj konvenciji, rukuje se s njime tamo, plješće mu. Komentar. Burić, ja se osobno nagledam toga svakodnevno na gradskom vijeću. Znači, gradonačelnik je izuzetno agresivan. Izuzetno je, ja bih rekao, postao prostak u zadnje vrijeme. A ovo me ne čudi, njegovo ponašanje. Šteta što mediji malo više ne prenose sjednice gradskog vijeća, pa bi ga vidjeli još boljim elementima nego što je ovo tu. Gospode Peternel. Gospođa Šuica je za vrijeme vladavine Tomislava Karamarka bila za demokršćanske konzervativne vrijednosti, pa je za vrijeme Plenkovića bila agitator za Istanbulsku konvenciju, a sad je valjda ono što kaže predsjednica Europske komisije. Ja se tu ne čudim, samo ću citirati riječi dubrovačkog novinara koji je neki dan Kostankovića rekao Ilka Čimića, da je u vrijeme vladanja gradom Dubrovnikom Dubravke Šuice mediji i portali bili razvijeni kao danas, njezina politička karijera ne bi postojala. Buriću, danas ste izazvali cijeli niz reakcija zbog objave o Obersnelovoj imovini. Pričali smo o milijunima. A dajte recite, šta se to događa s njegovim stanom i tako dalje i tako dalje? Da, inače, evo i predsjednik sam nezavisne liste Bura, tako da malo snažnije pošaljemo poruku sukladno imenu naše stranke. O čemu se radi? Znači, gospodin gradonačelnik živi na Pećinama u jednom elitnom kvartu grada Rijeke u stanu od 140 metara kvadratnih, kojih je procijenio na točnije 901.148 kuna ili po kvadratu 870 eura. Dakle, tu procjenu je, kako mu piše u imovinskoj kartici, učinio 2017. godine. Ja moram odmah reći da se radi o jednoj žešćoj laži, jer tamo su cijene po kvadratu sasvim sigurno između 1800 i 2000 eura po kvadratu. Ali nedavno je gradonačelnik, gostujući na jednoj televiziji, rekao da se čudi kako pojedinci iz politike ne znaju napisati točnu imovinsku karticu i da bi oni trebali snositi političku odgovornost. Dakle, postavlja se sad pitanje koji će on sam sebi sad dati penalizaciju i političke odgovornosti jer ne zna ispuniti imovinsku karticu. Znači, jedna pravila za profesora Kunđića, druga za Vojka Obersnela. A sljedeće što me snažno me zanima što će činiti čuveni predsjednik SDP-a, gospodin Bernardić, jer on u posljednje vrijeme je podigao, kako kaže, ljestvicu političke odgovornosti. Da li će pitati svog kolegu, to jest stranačkog prijatelja Obersnela u Rijeci, da podnese ostavku i da će snositi političku odgovornost. Nažalost, kako živimo u ovoj državi, kako živimo, danas kažeš jedno, sutra drugo, evo i sad smo imali primjere, vidjeti, vjerojatno se neće oglušiti na to, znači neće poduzeti ništa, ali moram reći da me iznenađuje, u stvari sad me više ne iznenađuje ništa, recimo Novi list, jedna dnevna novina, uopće to nije ničim spomenula, niti hoće. Dakle, cenzuriraju se vijesti koje nisu dobre za gradonačelnika i za SDP, a evo,
hvala Bogu da postoji Facebook, društvene mreže, pa i vaša emisija gdje se to može na glas reći i ponoviti. Dakle, sramotno je da je procijenio stan luksuzan na 870 eura i vjerojatno se sad smije svima nama u lice, njemu nitko ništa ne može. Do daljnjega. Zašto vi očekujete da bi ga Bernardić trebao prozvati kad bi Bernardić već trebao dati ostavku s obzirom da su ga mediji ulovili s prstima u pekmezu što se tiče one stipendije koja je po meni puno gora od grijeha pojedinih ministara koji su odlazili. Hvala vam lijepa, gospodo, na gostovanju u Bujici. Sad će opet negodovat gledatelji da prekratko traje. Gospodine Buriću, još ćemo vas zvati. Vjerujem da ćete u budućnosti biti parlamentarni zastupnik, možda i dio izvršne vlasti. I vama hvala lijepa, gospodine Peternelu. Na kraju, evo, samo sam htio pojasniti nešto gledateljima da ljudi ne bi krivo shvatili. Nije bitno je li netko nosi haljinu, nikoga mi ne želimo, niti nam pada na pamet diskriminirati po spolu, rodu i tako dalje. Puno je gore kada se veličaju nekakvi totalitarizmi, a u ovom slučaju, i u cijelom hrvatskom slučaju, riječ je samo o jednom totalitarizmu, a to je taj komunizam s kojim nikako da se obračuna na demokratski i normalan način. Hrvatice i Hrvati, hvala vam lijepa na pozornosti. Doviđenja.